Ja bih se ovdje osvrnuo na izjavu prije svega pravobraniteljice osoba sa invaliditetom koja je jučer očito stala u obranu oporbe. Dakle, meni nije jasno da netko koji bi trebao biti nepristran i stvari gledati objektivno, da brani jednu političku stranu, znači da brani u ovom konkretnom slučaju oporbu. Dakle, moj obračun, odnosno moje političko sučeljavanje sa opozicijom nema nikakve veze sa pravobraniteljem za osobe s invaliditetom. I to je, stvari su razdvojene. S druge strane, ja moram reći da upravo vladajuća većina radi apsolutno sve da se tim osobama maksimalno pomogne, da im se donese zakonski okvir koji će te najosjetljivije skupine biti apsolutno zaštićene. I na posljedku moram reći da imamo od sa terena, od roditelja koji imaju djecu te, znači, u toj najosjetljivoj skupini, znači djecu sa invaliditetom, koji se pitaju zašto do sada se nije po pitanju ovog slučaja očitovala i pravobraniteljica za djecu, Helenca Pirnat Dragičević. Dakle, mi ovdje imamo kontinuirano korištenje najosjetljivije skupine djece sa invaliditetom u političke svrhe. I to je ono što nije dopustivo, to je ono što se ne smije događati, to je ono što se ne smije, znači, niti jedno civilizirano društvo dogoditi, a mi, evo, kontinuirano imamo korištenje te najosjetljivije skupine, ponovit ću, djece sa invaliditetom u političke svrhe. I, evo, ponovit ću apel roditelja s terena, koji kažu da se konačno po tom pitanju očituje pravobraniteljica za djecu Helenca Pirnat Dragičević. Evo je poziv njoj da se očituje o svemu ovome što se zadnjih nekoliko tjedana događa u Hrvatskom saboru. A ja ću još jedan puta naglasiti, donosimo i danas ćemo izglasati i neki dan smo najavili da se donose zakonski okviri kroz koje će se te neosjetljive ciljane skupine itekako dobro zaštititi. Pratio sam, nažalost nisam bio na sjednici u to vrijeme jer sam bio nemogućen u radu. Međutim, evo, jutros me zatvorska straža zaustavila i pitali su me imam li slučajno brufen, andol ili magnezij, ako se ne varam, da ima upalu mišića. Da, očito, gospodin Grmoja nije na dijeti, pa im je bilo teško iznositi gospodina Grmoju iz sabornice. Ali evo, ja ovim putem savjetujem gospodinu Grmoju, neka podhitno uzme dijetu, jer ako misli izvoditi te performanse koje je izvodio jučer, da olakša saborskoj straži posao. Dakle, gospodina Pernara su lako iznosili, a evo vidite, gospodina Grmoja su tek do pola puta uspjeli iznijeti, jer čovjek očito, evo, ima malo je teže. Dakle, imate dva pristupa temi. Jedan pristup je gospodina koji je jučer izazvao upalu mišića za saborskoj straži, a drugi je moj princip. Ja sam jučer također dobio tri opomene i bio sam udaljen sa sjednice, odnosno nisam mogao govoriti i otišao sam, naravno. Najmirnije kako se to radi, kako to je uobičajeno u Hrvatskom saboru. A postoje ljudi koji se ponašaju necivilizirano, koji vrijeđaju sa saborske govornice i koji na koncu, evo, danas imamo problem da u biti apoteke trljaju ruke, evo ovdje na Gornjem gradu, jer evo saborska straža ponavlja ima upalu mišića. A u čemu je vama problem u performansu? Pa vi ste čovjek od performansa, vi ste poznati po tome. Dakle, mene nikada iz saborske, iz sabornice nije iznosilo, niti će ne iznositi. To je bitna razlika. Moji su performansi duhoviti, domišljati, a ono što je jučer radio Grmoja kada je vukao govornicu, to treba naglasiti da ljudi, nemamo snimke, ali evo da gledate, znaju. Jučer Nikola Grmoja vukao govornicu u Hrvatskom saboru, otimao se, borio se, gotovo se tukao sa saborskom stražom. On je rekao da je sam izašao. Ne, ne, dakle, ja ću vam reći što su svi kolege koji su bili je 20 u sabornici rekli. Dakle, on je čupao saborsku govornicu, vukao je, uništavao je saborski inventar
I to je neviđeno u Hrvatskom saboru, to nikad niko nije napravio. Gospodin Grmoja je tu apsurdni kralj, ali ponovit ću, meni je, ja jutros imam jednu veliku empatiju prema saborskom straži i mislim da se tu treba, možda evo prijedlog zapravo tajniče sabora, neka se uvede da svaki stražar u saboru ima nekakav u opremi svojoj i brufene, jer kada su zastupnici poput Grmoje, teško ih je iznijeti pa ljudi imaju palo mišića. Ili neka se omogući teretana. Drugo, kažete da je oporba koristila u jeftine političke svrhe roditelje, njegovatelje i njihovu djecu, da je bila kostimirana, predstavljena, morbidna itd. Zar ne mislite da ljudi o kojima se donosi zakon, da nisu motivirani doći biti u Saboru, pokazati se i reći što ih muči? Zašto mislite da se tim ljudima može manipulirati, na neki način unižavate ih time i vrijeđate, govorite da nisu dovoljno razumni da sami shvate je li ih neko manipulirati? To ste vi rekli, nisam ja rekao. Ne, ja sam rekao da je ono što radi oporba ne valja, da je to morbidno. Oni su se dan prije obukli svi u crninu, došli u Sabor. Je li to morbidno? Da se zastupnici se oblače kao da su nas provode, kao nekoga pokapaju. To je meni morbidno. To je meni morbidni show što je oporba radila. Da, to što je oporba radila. Ako ćete vi kao mediji ili sutra neki pravobranitelj braniti to ponašanje, to je vaše pravo. Ali to što oporba radi, to ne valja. To je korištenje najosjetljivije skupine. Djece u kolicima, djece sa teškim invaliditetima da bi dobili jeftini politički bod. Međutim, razotkriveni su. Ali ja pozivam stvarno sa pravobraniteljicu Helenicu Pinan Dragičević, nek se očituje po ovom pitanju. Nek se očituje. Ja čak ovdje sa ovog mjesta neću sve izgovoriti ono što su građani vidjeli na televiziji, što se događalo u Saboru tih dana. Da bi se ne bi između redaka izvuklo. Ali Helenica Pinan Dragičević, siguran sam da je to vidjela, da je vidjela sve što se događalo i da ima itekako mnogo elemenata, znači za njezinu reakciju, itekako mnogo elemenata. A oblačenje u crninu dan prije, od kolegica i kolega u oporbi, ono je bilo neviđeno. Neviđeno. Ma da gledajte, ja se nadam iskreno da oni za koje su se oni tobože borili, nisu se borili, nisu prikupljali bodove, nisu to vidjeli. Jer bi bilo teško da su to vidjeli. Bilo bi jako teško da su to vidjeli što oni izvode u Sabor. Ja se iskreno nadam sa najvećom empatijom mogućom da... I vi ste izvodili neke stvari s kokainom, na primjer, i da... Dakle, što se tiče gospodina Milanovića, njega će uvijek udariti jače nego što udara mene. Tako neka bude spreman na to, kad god se usudi nešto reći o meni što mu padne na pamet, neka ludost, ja ću ga udariti tri puta jače, to mora biti spreman. Evo sad ste spomenuli predsjednika. Ali pazite, to nije za pravobranitelja, to je muška politička borba i on to zna. Spomenuli ste predsjednika, jučer je komentirao presudu Tomislavu Sauki, pa je čini se napao sudce Mrčelu i Kosa, kaže eto kako slučajno su baš oni bili ti koji su mu presudili, kaže da vama tako sudili. Što kažete na to? To se može smatrati nekakvom kritikom suda ili možda uopće ne smatra taj sud relevantan? Milanović je postao potpuno irelevantan. To je lik koji je potpuno izgubljen. Dakle, niti jednu njegovu izjavu više i kada nešto je kaže točno, ne možemo uzeti ozbiljno. Jer primijetili ste da taj čovjek stvarno daje izjave na vrat na nos, da jednostavno o raspoloženju, o trenutnim stimulansima, o vremenu, o situaciji u kući, on daje izjave. Tako da njega uopće politički komentirati je zapravo smiješno. On je postao redikul, evo naglasit ću, redikul, evropski redikul. S njim ne samo se ismijava cijela hrvatska javnost, s njim se čitava Europska unija ismijava. Jedino tko voli gospodina Milanovića i ko mu aplaudira i gdje je dobrodošao, to je Moskva, to je Kremlj. Tamo i tekako voli gospodina Milanovića. A to govori zapravo o njemu, tko je on i što je on. Čovjeku treba zapravo pomoći. Ja sam to puno puta naglasio, treba mu pomoći, a zato postoje institucije. Dakle, postoje, imamo jako puno stručnjaka koji mogu njemu pomoći. Dobro, i premijer Plenković ima osobno ponašanje. Kako njega komentira? Ma nemojte, molim vas, nemojte, te dvije stvari jednostavno nisu usporedive. Zašto? Dakle, kada predsjednik vlade Andrej Plenković dođe bilo gdje vani, na zapad, ne u Moskvu, nego na zapad, itekako je dobro dočekan i sa respektom, uvažavanjem.
Mnogi bi bili sa ljevici takako ljubomorni kad bi vidjeli kako je Andrej Plenković dočekan vani. S druge strane, kad Milanović ode vani, vidjeli smo ga kad je bio u Madridu. Dakle, svi se druže sa strane, on sam stoji sa suprugom, priča ko pale sam na svijetu. Zapravo, on nije pale sam na svijetu. Dakle, a društvo ima jedino u krevu. Dobro, vi govorite o tome kad predsjednik i premijer odu vani, ali premijer unutra utiče u Hrvatskoj. Ja mislim da mi imamo jako dobar menadžment naše države. I to se vidi po svemu. Ova borba s krizom, sa svim ostalim, da nitko ne bi napravio bolje. Kad ćete se učlaniti u HDZ? Dakle, ja sam član Hrvatske demokršćanske stranke, ja sam hrvatski demokršćanin, a dakle, ne namjeravam... Nisam nikad bio u HDZ-u, gospođo. Nikad nisam u HDZ-u, ali uvijek s ponosom ističe da mi je otac bio utemeljitelj HDZ-a. Dakle, moj otac bio utemeljitelj HDZ-a i reći ću ovu stvar, uvijek to volim naglašavati, 22. travnja 90. godine, onima kojima nije se svidjela pobjeda HDZ-a na izborima prvištranačkim, zapalili su moju obiteljsku kuću u kojoj sam bio tada i ja. Dakle, ja sam dijete HDZ-ovaca, ali nikad nisam bio u HDZ-u. Ja sam malo... Neću reći kako. Hvala. Da nastavite.